Kad došao u Europu, te kako se brzo proširio, znaju gotovo svi. Poznato je kako obiluje ugljikohidratima i B vitaminom, no kukuruz ima i pozitivan učinak na zdravlje, a zato ga je najbolje jesti kuhanog ili pečenog. Termičkom obradom se pojačavaju njegova antioksidativna svojstva, a to znači da nam on pomaže, bitno nam pomaže u zaštiti najtežih bolesti kao što su srčana oboljenja pa čak i karcinomi. Stoga želimo podsjetiti ljude da ga što češće koriste u svoje prehrani. On je dobar i ovako kuhan, zapravo je najbolje ovako kuhan kao što smo ga danas pripremili, ali isto tako je i vrlo dekorativan i vrlo ukusan u različitim jelima od juha do salata. Jednu takvu salatu s rajčicom, zelenom salatom, suncokretom, uljem oraha i limunovim sokom mogli su danas kušati posjetitelji tržnice. Uz brojne recepte za jela od kukuruza mogli su doznati i neke slabije poznate činjenice o toj zlatnoj žitarici. Na primjer, evo, možda će se ljudi zaintrigirati, sadrži i zlato koje ima svoju, u tragovima naravno, koje ima svoju značajnu funkciju u metabolizmu, u reguliranju metabolizma. Od ove jeseni na Osječkoj tržnici na svoje će doći ljubitelji gurmanske hrane. Naime, u idućem razdoblju na Zelenom četvrtku predstavljat će se jednostavni i jeftini, te naravno ukusni načini prelaska na gurmansku prehranu, kao i namirnice koje su njena osnova. U našoj